želimo napraviti dobar rezultat, želimo nastaviti dobre igre koje smo pružali ove godine u Euroligi i sigurno da imamo puno motiva i puno veselja za ovu utakmicu. Znamo koliko nam ona znači, znamo šta nosi za igrače, sreću, zadovoljstvo, za navijače, naravno za cijeli klub. Međutim, trebamo biti isto tako vrlo hladnokrvni na terenu, koncentrirani od prve do zadnje minute sa velikom energijom i jedino je to način na koji možemo jednog dobrog i kvalitetnog protivnika kao što je Feyenoord pobijediti. Yeah, it's a good team we're going to face. We have big respect for them and I'm sure they also have big respect for us, so it's going to be a really tight game and I hope that that we are ready from the beginning, because if we are focused, I'm sure we're going to have a good result because we have so much quality. So, yeah. Rasmus, the defense is looking great this season. You're one of the key players. So what do you expect from tomorrow? I expect and hope that we will defend well, of course, and it's not only me and the goalkeeper and the other defenders, it's the whole team. We have to be really focused and work hard, and if we do that, we are for sure also gonna create chances in the other end, which of course is also important, but of course it gives confidence when you don't concede goal, and let's continue with that tomorrow. I hope that a lot. Trenero, nastavno na priču o Lauricenu, obrana izgleda fenomenalno ove sezone. Možete li izdržati još dvije utakmice bez primljenog pogotka? Pa dobro, sigurno da u pripremi utakmice, ne samo ove, nego svake utakmice, razmišljaš kako organizirati obranu, kako organizirati vezni red ili napad i kako da to sve uglazbimo da funkcionira dobro zajedno. Kao što sam rekao, nakon presice u Austriji, I Ras je sada spomenuo, cijela ekipa igra odgovorno, cijela ekipa igra sa puno energije i onda to donese dobar rezultat i čistu mrežu. Siguran sam da sutra ovdje možemo ponoviti isto tako kvalitetnu i dobru igru, možemo biti i bolji. Naravno da se nešto pita i protivnika, ali mi se moramo koncentrirati da budemo fokusirani od prve do zadnje minute, da budemo gladni gola, duela, dobre akcije i da prenesemo strast i emociju koju ekipa pokazuje na treningu, da ju prenese i na utakmicu i da to onda završi na onaj način na koji svi želimo. Ekipa i vi izgledate dosta opušteno pred još jednu povijesnu utakmicu, makar bilo je povijesnih utakmica u zadnjih 20 godina. Pa dobro, to naravno da je veliki ulog utakmice i da utakmica puno znači. Međutim, živjet će se i dalje i kao u dobru i u zlu, kod sportaša, kod nogometaša u našem slučaju, već za par dana je nova utakmica i ukoliko bude dobro moramo se potvrđivati i nastaviti kontinuitet, ukoliko ne bude dobro moramo se vratiti na onaj pobjednički niz, tako da stalno su novi izazovi i tako to treba gledati. Nije sudbonosno, neće prestati svijet, međutim ne želimo ni razmišljati o negativi, apsolutno smo pozitivni, apsolutno smo svjesni svoje vrijednosti i želimo sutra prikazati dobru igru i ostvariti dobar rezultat. U prvoj utakmici u Zagrebu niste uspjeli zabiti Feyenoordu. Pogledali smo sažetak utakmice protiv Utrehta, bilo je tu puno propusta u obrani, puno grešaka. Pa dobro, da, gledali smo tu zadnju utakmicu i Feyenoord nije izgledao možda onako kako inače izgleda. Utrecht je bio jako dobar i stvorio jako puno šansi. Golman od Feyenoorda je bio fantastičan, obranio je puno dobrih lopti. Ali to je sastavni dio nogometa. Nekad i kad imaš loš dan, ne izgubiš utakmicu kao što oni tu utakmicu nisu izgubili. Što se tiče Feyenoorda, imate li još kakve informacije o izostancima? Pa ne znamo kako je prošlo njihovo testiranje, nismo vidjeli da li je u tom segmentu se nešto dešavalo, to ćemo znati sutra. Znamo da ove zadnje utakmice neki igrači nisu igrali, da li su ih odmarali, da li su se vraćaju nakon povrede, to su sve, ajmo reći, neke tajne koje će se sutra sat i po prije utakmice otkriti i onda ćemo znati na čemu smo.
Kod Dinama su uglavnom svi spremni, zdravi? Pa da, svi smo tu. Vratio se i Gavro, nemamo pozitivnih na testiranju i to je sigurno zadovoljstvo i slatke brige za mene kao trenera. Ok, and the last question, Rasmus, can you score tomorrow? Yes, I hope. It's time. It's time, yeah, it's time.